Želimo društvo u kojem će se pošteno i dostojanstveno živjeti. Želimo izgraditi društvo socijalne pravde i podjednakih mogućnosti, u kojem će svaki pojedinac imati podjednake šanse i uvjete za obrazovanje, posao i dostojanstven život. Zato želim biti predsjednik države u kojoj će svi imati podjednake šanse za dobar i dostojanstven život. Vrijeme je da obnovimo zajedništvo domovinske iseljene Hrvatske. Moramo znati da politički i gospodarski uspješna Hrvatska nije moguća bez zajedništva domovinske iseljene Hrvatske. Jer nas u ovo vrijeme globalizacije upravo iseljena Hrvatska povezuje sa cijelim svijetom. I središtvo koje je nastalo iz nevolje sada možemo pretočiti u našu prednost da zajedno stvorimo gospodarski jaku i uspješnu Hrvatsku. Iseljena je Hrvatska zaslužna za stvaranje Hrvatske države, ali je i šansa za naš brži oporavak i gospodarski razvoj. Unatoč politici koja je postigla to da se iseljena Hrvatska osjeća izigrano i poniženo i sada se unatoč takvoj politici sada je priljev sredstava iz dijaspore veći od 3% bruto društvenog proizvoda. Oni pak koji smatraju da su nam hrvatski državljani koji žive izvan Hrvatske teren, a Hrvati u BiH kamen oko vrata koji onemogućava razvitak, pokazuju i dokazuju svoju uskogrudnost i nepoznavanje nacionalnih problema ani pravila međunarodnih odnosa. Nema te demokratske zemlje u svijetu koje nije stalo da svi njezini državljani glasaju na izborima ma gdje živjeli i ma gdje bi imali svoje boravište. Zato želim biti predsjednik svih hrvatskih državljana. Vrijeme je da Hrvati u Bosni i Hercegovini dobiju institucije koje će štititi njihov nacionalni i kulturni identitet. Bosna i Hercegovina je moguća jedino pod uvjetom pune ravnopravnosti triju naroda. Republika Hrvatska mora davati potporu hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini za slobodan narodni život u vlastitom entitetu. Svima je jasno da postojeće ustavno uređenje rješenje BiH ne omogućava ni samo održivi razvoj, niti proklamiranu ravnopravnost i konstitutivna naroda. Zato vjerujem da se rješenje treba tražiti polazeći od uvjeta međunarodne zajednice iz 1992. koje međunarodna zajednica postavila za priznanje Bosne i Hercegovine. To je sporazum o načelima ustavnog uređenja, sporazum koji su potpisale sve tri strane u ožujku 1992. kao uvjet za međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine. Hrvatska kao potpisnica sporazuma Washingtonskih i Daytonskih te po svojim ustavnim obvezama ima obvezu prema Bosni i Hercegovini i prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Čak i neovisno o tome, Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju uzajamne nacionalne interese jedna prema drugoj, jer o tome ovisi i naši i njihovi razvojni planovi. Zato Hrvatska mora voditi računa i davati potporu Hrvatima u Bosni i Hercegovini kako bi u praksi postali ravnopravni ostalim narodima. Zato želim biti predsjednik koji će se zalagati da se Bosna i Hercegovina uredi po švicarskom modelu s tri federalne jedinice.
za moralnu obnovu hrvatskog društva. Vrijeme je da se poštuje istina, pravda i dostojanstvo čovjeka. Vrijeme je da se poštuju kršćanska načela u donošenju zakona koje se tiču obitelji. Europska unija u svojim dokumentima nije se pozvala na svoje kršćanske korijene i poštivanje univerzalnih ljudskih vrijednosti. Prednost daje vrijednostima globalizacije. Gospodarske i političke krize kroz koje prolazi hrvatsko društvo imaju svoje ishodište u nametanju lažnih nam vrijednosti. Pravde smo se spremni odreći ako se ponudi mogućnost sticanja profita. Istine smo se spremni odreći da ne bismo ugrozili vlastitu egzistenciju. Na korupciju pristali smo onda kada smo se odrekli ponosa i dostojanstva. Ponosan čovjek neće ni primiti ni davati mito. Ako želimo moralno i zdravo društvo, onda moramo preuzeti odgovornost za poštivanje slobode, za traženje istine, moramo se zalagati i boriti za pravo. Hrvatska treba predsjednika koji je spreman za ta načela poduzeti sve, predsjednika koji će cijeloga sebe, svoj život, založiti da se ta načela provode. Zato želim biti predsjednik koji će voditi državnu politiku držeći se načela suverenosti Hrvatske države, poštivanja istine, zalaganja za pravdu i dostojanstvo svakog čovjeka. Vrijeme je da shvatimo Europsku uniju ne kao cilj, nego kao sredstvo. Vrijeme je da se naš odnos prema Uniji utemelji na hrvatskim političkim i gospodarskim interesima. Hrvatska je integralni dio Europe, a Europska unija je politička organizacija. Prema tome, nisam protiv ulaska u Europsku uniju, ali za razliku od desetogodišnje politike nema alternative koja je zagovarala bespogovorni pristup ulasku u Europu, moje stajalište da Europska unija nije cilj, nego je sredstvo da Hrvatska ostvari svoje gospodarske i nacionalne interese. Drugim riječima, ne bih nikada prihvatio podanički mentalitet kao način ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Svoju politiku prema Uniji treba graditi na partnerskim odnosima, imajući na umu viziju Europske unije kao saveza suverenih država. To je važno što mi moramo već danas predvidjeti kako Europsku uniju želimo i kako će biti naše mjesto u njoj. O tome nitko od političara na vlasti u ovih 10 godina nije rekao ni riječ. Ukratko, protiv sam onih ugovora koji su do sada potpisani na štetu naših interesa. Zato ću biti predsjednik koji će zagovarati ulazak u Europsku uniju pod uvjetom da se osigura zaštita suvereniteta i vitalnih hrvatskih nacionalnih interesa.